To su velike stvari. Vrijeme. Diplomatski značajne za naš narod. Da dočekamo da tako neki veliki predstavnici, državnici, ljudi koji dolaze iz najvećih zemalja, ode i poklone se tamo. I ode na mjesto gdje će biti, moram to reći. A mogli ste vidjeti, pokažem, ovdje će, gospodine Šmitu, biti centralno spomen obilježje. Priča o Šmitu. Dobro. Što vas opitam? Pitam vas zato što danas i tad kad ste sastali imate, neću reći kontradiktorno, imate danas drugačije mišljenje i bit ću slobodan da kažem, zrelije mišljenje. Da li bi se sutra sastao sa... Nije danas taj kontekst, ni trenutak, ni vrijeme. Sad, Draško, sad vi politički meni lutate. Znači danas se ne bi sastali sa Šmitom? Nije trenutak, nije ni vrijeme. Čak i njegove namjere koje su sada očigledne nametanjem zakona, sprovođenjem odluka, zakonom o imovini. Dakle, ako oduzmete imovinu Republike Srpske, onda ne znam šta mi svi vrijedimo ovdje. I ako obezglavite institucije Republike Srpske, onda je sve dalje upitno i dalje je sve bezvrijedno.